Dame i gospodo, hvala vam na dolasku na tiskovnu konferenciju Fokusa. S nama je predsjednik stranke, Davor Nađi, i ja kao potpredsjednik saborskog kluba. Naša tema je zapravo ne tema, koja se dedramatizira, a to je plinska afera 1 cent. Na jučerašnjem tiskovnoj konferenciji gospodina Bačića, ja bih rekao da se radi o jednom nadrealnom nastupu koji zaslužuje i mjesto u top listi nadrealista. Naime, kolega Bačić je rekao da nema veze sa plinskim biznisom, ali je naravno ocijenio šta se desilo. Nije pravnik, ali dao pravno tumačenje. A ono što je rekao, to zbilja zaslužuje jednu posljednu epizodu u režiji HDZ-a u top listi nadrealista. Naime, on je rekao da kao prvo nema štete, da nema namjere, da je neozbiljno tražiti političku odgovornost u aferi 1 cent. Ja ću reći i podsjetiti ga da postoji šteta, ona je najmanju ruku 10 miliona eura. Znamo ko je oštećenik, to su zapravo građani Republike Hrvatske preko vlade Republike Hrvatske, znamo da je neko i zaradio na tome, tako da šteta postoji. Da li postoji politička odgovornost? Pa naravno da postoji, neovisno o namjeri. Jer namjera nije jedino što postoji u kaznenom ili političkoj odgovornosti, postoji i nehat, svjesni ili nesvjesni. Što će reći, svaki građanin zna u Hrvatskoj, ako ima saobraćajku, da ako vas je lupio auto, da ne mora značiti da onaj koji je vozio ima namjeru, ali ima nehaj. Iako postoji šteta i postoji, dakle, primjerice tjelesna ozljeda, onda se radi čak i o kaznenom djelu. Makar čovjek to nije htio. To se odnosi naravno i na ovu aferu. Neko za to sigurno mora biti kriv i kad govorimo o tome, onda mi smo i prije ukazivali 10 dana, kao prvi, da postoji direktna odgovornost niza aktera u ovoj situaciji. Ova tiskovna nas je što produbila. K tome, kad gledamo sve ono što se dogodilo, naznačit ću da očekujemo da se ta politička odgovornost i pokaže. Što se nas tiče, mi ćemo biti dalje na putu traganja istine u ovoj, po nama, plinskoj aferi, i da, bez obzira što HDZ smatra da je neodgovorno tražiti političku odgovornost, mi ćemo biti na tom putu. Hvala.